Prema Kajinovim riječima, u Buzetu nije dovoljno što se iz javnih poduzeća izvlači novac za financiranje kampanja, bilo za lokalne ili parlamentarne izbore. Sad je ovdje postao valjda najpoznatiji grad u Hrvatskoj po tim offshore tvrtkama, gdje gradonačelnik kaže da nije bitno da li će se prati novac, bitno je da Buzet od toga ima neke koristi. Pa, s obzirom da nisam sudjelovao u financiranju nikakvih kampanja, osim kampanje za mjesne odbore, mogu sa sigurnošću reći da je ta, da su ti izvori financiranja potpuno čisti i financirani sukladno zakonu. Ako gospodin Damir Kajin ima nekakve druge dokaze i nekakve druga saznanja, nekih dokaže. Što se tiče izvora financiranja, Žulić pojašnjava da kao gradonačelnik nije nadležan za takve stvari. Navode kako je izjavio da je prljavi kapital dobrodošao u Buzet, Žulić naziva lažima, dodavši da je Kajin posljednji koji o tome ima pravo nešto reći. Dobro je poznato da su njegovi koalicijski partneri, pogotovo na parlamentarnim izborima, više povezani sa Mamićem i Krotom nego što sam to ja. Naravno, želi prešutiti činjenicu da su ruke za to u gradskom vijeću digli i vijećnici SDP-a i HNS-a za tu kompostanu i da tu ima i drugih poslovnih partnera gospodina Krote. Kada je riječ o Istri, nastavlja Kajin, novac se ne izvlači samo preko hrvatskih državljana. Kamenolom Rakalj je, evo, primjer kako i stranci preko offshore kompanija izvlače novac iz Hrvatske. Zbrajajući grube procjene štete u 30 slučajeva izvlačenja novca o kojima je govorio u zadnje 3 godine, Kajin je došao do iznosa od 3 do 4 milijarde kuna, odnosno više no što se u godinu dana na području Istarske županije izdvaja novaca za sve umirovljenike, školstvo, socijalu i zdravstvo. Toliku štetu je Istri počinila lokalna vlast, pogodujući odabranima i nerad, sluganstvo policije, DORH-a i politike u Republici Hrvatskoj.